Danas smo čuli da se kreativno društvo može izgraditi za manje od 10 godina. Možete li zamisliti da možemo živjeti u prekrasnom društvu za manje od 10 godina? Pa kako to učiniti? Razgovarajmo o fazama kreativnog društva. Kao što je malo prije spomenuto, moramo ići postupno, korak po korak, kako bi se izgradilo kreativno društvo. Pa prva faza izgradnje kreativnog društva je globalna informativna faza. Ljudi trebaju znati o kreativnom društvu. Ovo je najvažnija faza kada svaka osoba razumije što je kreativno društvo i podržava ga, a onda može ići na platformu alatraunited.com, kliknuti na gumb, pridruži se i odabrati jednu od 3 mogućnosti za registraciju. Možemo vidjeti na zaslonu upravo sada kako to možemo učiniti. Hvala. Da, ovaj je korak vrlo važan. To će on dati. On će dati razumijevanje brojnim ljudima u svakoj državi koji podržavaju kreativno društvo. Pa onda, kada bude više od 50% aktivnog biračkog tijela u zemlji koje podržava kreativno društvo, onda je moguće prijeći na drugi dio, a to je stvaranje izborne platforme. Izborna platforma je web mjesto kreirano u svakoj određenoj zemlji gdje se svaka osoba može registrirati sa svojim osobnim podacima. Izborno biračko tijelo će odlučiti koji će političari stvarati kreativno društvo. Možete li zamisliti da odabirete samo one političare koji će zapravo dijeliti iste ideje kao i mi, ljudi? Kada biračko tijelo bira političare korištenjem izborne platforme, tada postoji određeno razumijevanje između biračkog tijela i izabranih zastupnika. Prvi zakon koji se mora donijeti je zakon o izbornoj platformi, da se ima pravo opoziva i regulacije te pravnog okvira. Ovo je vrlo važno i naravno, kao što smo rekli, sve se mora odvijati u koracima i fazama. Drugi zakon koje biračko tijelo mora donijeti je implementacija 8 temelja u Ustav svake zemlje. Ako izabrani zastupnici ne izvrše ono što ljudi žele, onda ljudi jednostavno povlače svoj glas i biraju drugu osobu održavanjem reizbora u svojoj zemlji. To je tako jednostavno i to su faze izgradnje kreativnog društva. Sve je vrlo jednostavno i kao što je rečeno ranije, moć pripada ljudima jer mi ljudi možemo napraviti izbor. Hvala vam puno i
Idemo sažeti. Najprije moramo obavijestiti svaku pojedinu osobu da zna što treba učiniti, jer bismo stvarno htjeli da svaka osoba razumije kako može odabrati novi format. Taj prijelaz možemo učiniti samo mirnim putem, tako da svi moraju znati o tome. Što je naš sljedeći korak? Sljedeći korak je proći kroz pravni proces, kroz glasanje za kandidata koji će podržati ideju kreativnog društva. I oni koji će ići, na primjer, na kongres ili sinodu, već danas mogu glasati za nas i stvarno stvoriti izbornu platformu gdje svi možemo glasati za sljedeće zakone i gdje oni također mogu dodati u Ustav 8 principa što nam donosi puno. Možete li zamisliti da će sve u našem društvu biti bazirano na ovih 8 temelja kreativnog društva?